Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine dogovorili su danas na pripremnom sastanku da peta redovna sjednica Skupštine distrikta bude održana u srijedu 24. marta 2021. godine. Na dnevnom redu naći će se niz tema među kojima je najznačajnija informacija o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, s obzirom da je u posljednjih nekoliko dana zabilježen porast zaraženih koronavirusom u Brčkom, kao i informacija o vakcinama koje bi u narednom periodu trebale da stignu u Brčko distrikt. To je uistinu izazvalo veliku polemiku u samoj pripremi, što je zaista i vrlo interesantno, vrlo važno, značajno i to ćemo staviti kao prvu točku dnevnog reda. I ono što ja mogu izdvojiti ovdje, što će biti sigurno izazvati veliku polemiku, veliku diskusiju, vrlo važna točka dnevnog reda, to je da prošle sedmice smo usvojili u prvom čitanju zakon o sukobu interesa. On ide sad u drugom čitanju i sasvim sa svima će to biti, da će privući pozornost i građana i medija, na koncu naca i nas zastupnika, jer se radi zaista o jednom vrlo ozbiljnom zakonu. Brčanski zastupnici na sljedećoj sjednici Skupštine distrikta također će raspravljati o prijedlogu budžeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine za 2021. godinu. Potpredsjednik Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Ivo Filipović kazao je da je rasprava oko prijedloga budžeta tek malo pomjerena od samog početka. Novi zakon o proračunu je pomalo unio konfuziju i u sami zastupnike, i u komisiju, i u vladu, ako hoćete, a na koncu konaca opravdano je u cijelosti kada znamo da već godinu dana imamo za sebe pandemiju koronavirusa i da smo uistinu velike novce usmjerili. I ja osobno se zalažem i kao član povjerenstva, a i kao dopredsjednik, da izdvojimo što je moguće veći dio novaca u pričuvu, jer ne znamo šta nas čeka budućnost kada je u pitanju bolesti.